Nastavljam sa ciklusom posvećenim ukrajinskim pjesnicima i ovaj put riječ je o ukrajinskoj pjesnikinji Irini Čilk, odnosno njenoj pjesmi pod nazivom Lotova žena. Ništa u ovoj zemlji ne valja, reče Lotova žena, okrutno, mrzovoljno. Zaista, što da se uhvati ovdje? Prekuhana juha, tuđe usnulo dijete, 20 zlota po satu, dok Lot prevozi automobile za prodaju iz Nizozemske. Nekad je bilo svega, brala je jagode, brinula se za staricu, u gradu gdje se umire samo u vlastitom krevetu, gdje se poštuje previše staromodni pravila, gdje sva crkvena čudovišta su sita. Glavno je ne gledati u prošlost, ne vraćati se ni pod koju cijenu. Možda samo u tuđe sobe, skini cipele i odjeću, stoji pod vrućim tušem vječno i uvijek. Zaspi tek nakon što nebo pobeži. Glavno, dobro je pouči kćer, jer ovdje nema ništa. Samo jutra kod kuće tako zvonka i tihi sumrak i odjednom bi preplašeno vrisnula nešto o Bogu kad joj carinik stoti put prekontrolira stvari. Lot je otišao, majka je bolesna. Stoji, ulazi u svetog Petra i Pavla, pali svijeću. Svjetlost ogrebe njene hladne, grube ruke. Zna da je negdje strašno nekad pogriješila. Zašto bi joj obrazi inače bili tako slani?